Predragi, u 21. stoljeću mi bismo s najvećim pravom mogli reći da vijesti o velikim nesrećama sustižu jedna drugu. I slušajući te vijesti, nitko ne ostaje ravnodušan. Ljudi ginu, umiru, trpe, nitko ne zna po kojem se ključu to događa. Ljudi traže objašnjenje zašto se to događa. Današnji čovjek najčešće odgovornost traži u drugim ljudima. Uvijek je netko drugi odgovoran. I pogođen u rodbinu se onda nastoji smiriti tako da će krivci odgovarati, obećava se da će odgovorni biti kažnjeni za propuste. Pa onda i kad se dogodi elementarna nepogoda, i kad se dogodi poplava, i kad se dogodi potres, uvijek se traži ljudski faktor koji je odgovoran za to. Ništa to nije slučajno, dakle to je obilježje našeg vremena. Međutim, nitko iz tih javnih nesreća ne izvlači, nitko te nesreće ne shvaća i ne tumači kao upozorenje za sve nas, kao poruku za sve nas, kao informaciju za sve nas. I evo današnje evanđelje upravo nam donosi jedan takav slučaj. Vidimo da u povijesti nema ništa novo. Isusu dolaze s informacijama kako su se dogodile tragedije. Naime, ljude je uznemirila nečuvena okrutnost okupatora, stranog vlastodržca, poganina, Pilata, koji je pogubio ljude u hramu u vrijeme kad su prinosili njihove žrtve. I pomiješao njihovu krv ljudsku s krvlju žrtava. Nečuvena drskost okupatora i vjersko i nacionalno ponižavanje za nekoga. Zamislite danas da netko sa strane pogubi ljude u crkvi, na bogomolji. I dogodila se druga jedna nesretna situacija, kula u Siloamu se iznenada srušila i povukla u smrt ljude koji su tu bezbrižno bili. Dakle, tipična jedna situacija za naše vrijeme. Mi bismo još tu mogli dodati ratna zbivanja, epidemiju, pandemiju i tako dalje. Ali zanimljivo, Isus ne poziva na političku osudu Pilata, niti traži političku odgovornost. Isus ne govori niti o humanitarnoj pomoći obiteljima, niti ne naziva da je to svetogrđe što se dogodilo. Nego Isus usmjeruje pozornost ljudi na sasvim drugu dimenziju, na najvažniju dimenziju svih tih događaja. A to je takvi slučajevi u kojima se svatko od nas može naći vrlo lako. Ti slučajevi upozoravaju na krhkost ljudskog života i da su poziv na budnost i obraćanje svima nama. Isus ih tako tumači. Danas Mesija, Sin Božji, Bog, stavlja najvažniju dimenziju tih događaja kao poruku za cijeli svijet, za sve nas. Zamislite, danas dopiru te informacije na dnevnoj bazi stalno. Kad bismo mi to shvaćali onako kako Bog želi, religioznim tumačenjem, da je to poziv na budnost i na obraćenje osobno. Zašto je obraćenje najvažnija stvarnost na zemlji? Iz čega proizlazi? Proizlazi iz vječnih istina. Sveto pismo izričito, a iz toga katekizam, kažu Bog poziva grešnike, Sin Božji, na kraljevsku gozbu, pozivajući ih na obraćenje bez kojega nema ulaska u kraljevstvo Božje. Znači, sve izjave o ljudskoj sreći, o nebu, o kraljevstvu Božjem, kažu nema ulaska u to nebo bez obraćenja. Kaže Sveto pismo, kaže Isus, kažem vam, tako će na nebu biti veća radost zbog jednoga obraćena grešnika negoli zbog 99 pravednika kojima ne treba obraćenja. Mogli bismo reći, kad se obrati jedan čovjek koji je u smrtnom grijehu, izađe iz zone smrtnog grijeha, nebo pada u zanos,
Zašto? Od radosti. Ali zašto? Jer su njima odavno pale ljuske sa spoznaje. Oni vide svu našu stvarnost i realnost potpuno i savršeno. I oni znaju da je najveća dragocijenost obraćeni čovjek. Nebo padne u zanos, kaže Isus. Kad jedan se obrati, u nebu nastane erupcija radosti. Jer imaju uvid u život. Puno dublji od nas. I zato je za njih to najveći događaj. Jer ljudske više nemaju naše na očima. Ljudske grijeha, ljudske slasti, strasti, sjetilnosti, egocentrizma, egoizma. Pa vide. Zato, kaže Isus, takva je velika radost u nebu. Drugo, izjave Svetog pisma o paklu kažu slično. Isus često govori o geheni, o vatri koja se ne gasi, pripremljenoj onima koji do kraja života odbijaju vjerovati i obratiti se. Sveto pismo izričito govori o vatri koja je pripremljena onima koji se do kraja života ne obrate. Njima će se razjapiti pakao i povući ih. Evo, zbog toga je obraćenje najveća dragocjenost, čak i kad se događaju najteže stvari. Kad ljudi umiru, glavno je pitanje, kaže Isus, jesu li spremni za smrt? Jesu li spremni istupiti iz ovog života u duhovnu dimenziju? Kaže katekizam, duše onih koji umiru u smrtnome grijehu, odmah nakon smrti, silaze u pakao. Zato Isus kaže teškim riječima, pa ako te ruka sablažnjava od sjecije, bolje ti je sakat ući u život, dakle u nebo, nego s obje ruke otići u pakao u oganj neugasivi. To su njegove riječi. I ako te noga sablažnjava od sjecije, bolje ti je hromu ući u život nego s obje noge biti bačen u pakao. I ako te oko sablažnjava, iskopaj ga, slobodno. Bolje ti je jedno oku ući u kraljestvo Božije nego s oba oka biti bačen u pakao gdje crv njihov ne gine, niti se oganj gasi. Koliko smo mi u ove dvije godine tragedija i mrtvih i umrlih i svakodnevnih statistika i ratova i potresa čuli poziva na obraćenje, a koliko razno raznih teorija o svemu i o ratu i o potresu i o pandemiji i pusta prozivanja ko je kriv. A što Isus kaže? Sve to zanemaruje i kaže i vi ćete tu se naći ako se ne obratite. Stavlja ispred svega obraćenje. Živi tako da te zatekne smrt, da ti je nebo širom otvoreno, pa kao zatvoren. To je najvažnije. Uza sve drugo. Ali velim, pogledajmo gdje su pozivi na obraćenje. Kaže sveta Faustina, danas sam bila u ponorima pakla. Vodio me anđeo. To je mjesto strašne kazne. Vrste muka koje sam vidjela. I onda ona nabraja. O tome nećemo. Pišem o ovome na Božju zapovijed, da se ni jedna duša ne bi mogla izgovarati da nema pakla, jer eto da tamo nitko nije bio i da se ne zna kako je tamo. Ja, sestra Faustina, po Božjoj zapovjedi, bila sam u ponorima pakla da bih o njemu mogla govoriti dušama i svjedočiti da pakao postoji. Što sam napisala, blijeda je sjena onoga što sam uistinu vidjela. Jedno sam primijetila, ondje je najviše duša koje nisu vjerovale da postoji pakao.
koje nisu vjerovale Bogu, koje nisu vjerovale Božjim upozorenjima, dramatičnim Božjim upozorenjima. Kad sam došla k sebi, nisam se mogla smiriti zbog užasa koliko duše ondje trpe. I još se žarče molim za obraćanje grešnika. Neprestano zazivam Božje milosrđe za njih. O moj Isuse, radije bih do konca svijeta umirala i u najtežim mukama. Njoj je Bog bio jednom prilikom dao milost da vidi kako je umirati. I kaže da nema ništa usporedivo. Ali kaže, do kraja svijeta bi umirala u tim mukama, nego li te uvrijedila i najmanjim grijehom. Kad ona ovo kaže, nakon iskustva pakla. Doziranog iskustva. Zato Bog traži budnost od koga? I od svetaca najvećih. Od svetaca. Kaže sveta Faustina 6.1.1938. godine. Danas sam se osjećala, kaže Faustina, zdravstveno puno bolje. I kaže, tada sam čula glas. Nećeš biti zdrava i ne odgađaj sakramenat ispovjedi, jer mi se to ne sviđa. Ne obraćaj pozornost na brbljanje onih koji te okružuju. Tko je to rekao? Isus Krist. Velikoj svetici. Kaže joj, ne odgađaj ispovjed. Nemoj se povesti za ljudskim brbljanjima. Nećeš ozdraviti. Makar se dobro osjećaš, dobro izgledaš i svi ti to kažu. Budi spremna. Kaže, ona to me začudilo s obzirom da se danas doista osjećam dobro, bolje. Ali se nisam previše obazirala na to. Međutim, kad je došla večer, počela sam osjećati bolove oko srca. Kasnije sam se osjećala tako loše da sam probudila sestru jer joj je trebala pomoć. I kaže, sada razumijem Isusovo upozorenje. Odlučila sam već ujutro pozvati bilo kojeg svećenika. Isus traži budnost od svetice, globalne svetice. I kaže, nemoj se osvrtati na te ljudske primjedbe, dobro si, bit će sve u redu. Budi spremna. Svetica. Koja je Bogu najdraža molitva? Najdraža molitva Bogu, najugodnija, koju uvijek uslišava za nas, najblagoslovljenija je molitva, molitva za obraćenje ljudi, za obraćenje grešnika. Kaže Isus svetoj Faustini, kako ona bilježi, gubitak svake duše na smrt me žalosti, smrtno me pogađa. Uvijek me tješiš kad moliš za grešnike. Najdraža mi je molitva za obraćanje grešnih duša. Znaj, kćeri moja, da je ta molitva uvijek uslišana. Evo molitve koju Bog uvijek uslišava. Naš vapaj, molitvu za nečije obraćanje. Prema tome, nemojmo se obeshrabriti. Imamo ih puno koje su nam na radaru srca za obraćanje. Vidite koliko nas Bog ohrabruje. Kaže, to je molitva koju uvijek uslišavam. Nemojmo ustuknuti. Molitve i žrtve čućemo. Kome smeta ta najviše molitva? Pogađate đavlu. 12.8.1934. Svoje sam trpljenje, kaže sveta Faustina, sjedinjavala s Isusovim trpljenjima i sebe sam prikazivala za obraćanje duša koje se ne uzdaju u Božju dobrotu. Iznenada su moju ćeliju ispunile crne prikaze, pune bijesa i mržnje prema meni. Jedna je od njih rekla, prokleta ti i onaj koji je u tebi, jer nas i u paklu počinješ mučiti. Ja sam samo izgovorila, i riječ je tijelom postala i prebivala među nama. I prikaze su bučno nestale. Drugi slučaj, 1938. 17.1. svjedoči sveta Faustina. Već je 11 sati na večer, sve sestre već spavaju u svojim ćelijama,
samo se moja duša bori. Tada sam čula Sotonin glas. Što se tebe tiču druge duše? Trebaš se moliti samo za se. Grešnici, oni će se obratiti i bez tvojih molitava. Vidite kome je to strašno smeta. A Bog nas danas upozorava točno kao da u naše vrijeme živi. Na što da stavimo fokus slušajući o nesrećama oko nas, u našoj neposrednoj ili daljoj blizini? Da i mi možemo biti ti o kojima će drugi pričati i žaliti. I da ćemo svi umrijeti. I zaključit ću sa gospinim usmjerenjima u Fatimi na prvom ukazanju 13. svibnja 1917. Gospa kaže dječici, vidiocima, hoćete li prikazati Bogu sva trpljenja koja vam želi poslati kao zadovoljštinu za grijehe kojima je uvrijeđen i kao molitvu za obraćanje grešnika? Kada ovo Gospa kaže? Usred Prvog svjetskog rata. Ili, bolje rečeno, u trenutku kad je kulminirao Prvi svjetski rat. Kad je bezbroj žrtava i patnje i boli i tragedija. Gospa prvo poziva na molitvu za obraćanje grešnika. I onda kaže, nakon što je prošlo nekoliko trenutaka, kaže, molite krunicu svaki dan kako biste izmolili mir svijetu i svršetak rata. Prvo za obraćanje tolikih ljudi koji umiru, da umru u stanju milosti. Nema ništa dragocijenije od toga. Što kaže? Trpljenja. Zašto trpljenja? Pa zato što su trpljenja prikazana, prihvaćena iz ljubavi prema Bogu i sjedinjena s njegovom boli. Najveća molitva. Nema veće molitve od trpljenja, žrtve prihvaćene iz ljubavi prema Bogu. Pa jasno da bi svatko od nas danas izmolio 10 krunica da ne mora ići na operacijski stol. Prihvaćanja starosti, patnje, boli, kreveta, trpljenja iz ljubavi prema Bogu. Zato Gospa kaže za najveću potrebu. Hoćete li prikazati Bogu sva trpljenja koja vam želi poslati, dopustiti? To je najveća molitva. Jer je tu najveća ljubav, najveća žrtva. Treće ukazanje, 13. srpnja 1917. Gospa ponovo kaže, žrtvujte se za grešnike i recite mnogo puta, posebno kad prinosite neku žrtvu. O moj Isuse, to je za tvoju ljubav, za obraćanje grešnika i za naknadu za grijehe počinjene protiv prečistog srca Marijina. Najveći problem svijeta je teški grijeh. Tama grijeha u kojem svijet živi, koji svijet opravdava, s kojim se svijet u kojem živimo familiarizirao. Svijetu je ugodno u stanju grijeha, svijetu u kojem živimo. Pa pogledajte što je sve, koliko je nemorala svuda oko nas. Ali velim, evo prolazimo nevolje, koliko je poziva na obraćenje. To je apsolutni prioritet svega. I koliko mi molimo za obraćanje. Naravno da je bitno pomoći, služiti, ljubiti sve. Gdje je obraćenje? Gdje je žrtva i molitva za obraćenje ljudi? Istinsko pravo zlo je grijeh, nemoral. Fizičko zlo se okrene na dobro. Sve će Bog okrenuti na dobro. Što se ne može samo okrenuti na dobro? Propast duše u paklu. Ono definitivno ne, smrt u tami teškoga grijeha i ustrajavanje u smrtnom grijehu do kraja života. To se ne može jedino popraviti. Sve koje smo izgubili, svi ćemo umrijeti. Ali ako mi reknemo Bogu da, svi ćemo se zagrliti ponovno u nebu i više nas nitko neće odgrliti. Nikad se više naš zagrljaj neće ukinuti. Ali jedino što se ne može popraviti, to
To je propadanje jedne duše. Jedno ne Bogu koje je čovjek dao i ustrajao do kraja života u tome. To se jedino ne može popraviti. Zato Isus, kad oni njemu govore o nesrećama, šta je Pilat napravio, ne zgraža se nad Pilatom, nad poganinom, što je to napravio u hramu, u najvećoj svetinji. Ne zgraža se kako se srušila kula na 18 ljudi i ubila ih, nego kaže, ako se ne obratite, hoćete li shvatiti poruku za sve nas, za sve vas, da postoji još veća dragocijenost od ovoga života. To je vječni život, trajni život, božanski život i još veća tragedija, vječna propast, paklena propast, trajna propast. I zato zaključujemo Gospinim riječima, žrtvujte se za grešnike i recite mnogo puta, posebno kad prinosite neku žrtvu. O moj Isuse, to je za tvoju ljubav, za obraćanje grešnika i za naknadu za grijehe počinjene protiv prečistog srca Marijina. Amen.